Dobar dan. Mario Božarić, nešto će mi reći u vezi Mosta i u vezi ove kampanje. Evo ga, Most je znači došao u Glinu. Most kao lista koja ima najviše kandidata sa Sisačko-moslavačke županije. Znači 7 ljudi sa Sisačko-moslavačke županije. Znači ja sa područja Gline, 3 iz Petrinje, 1 iz Siska i ostali znači tamo Moslavina. Most kao znači ne stranka nego kao lista koja će okupiti i u budućnosti sve one koji će željeti promjene. Što znači te promjene? Promjene da se makne sadašnji sustav koji su stvorili sadašnji političari. Sustav koji je štitio samo njih. Politiku koja je njima omogućavala da njima bude dobro, a svima drugima lošije. Može uvesti paradigmu, drugačiju paradigmu politike, gdje će političar moći biti samo onaj i baviti se politikom koji će politiku shvatiti kao alat za ostvarivanje dobrobiti za lokalnu zajednicu i za društvenu zajednicu u cjelini, a ne politiku za zadovoljavanje osobnih interesa. Nadam se da će to građani prepoznati, a što se tiče Sisačko-moslavačke županije, Most neće stati sa 11.9. nego znači, tek tada ćemo krenuti u jednu lokalnu ofanzivu gdje ćemo međusobno svi se povezati i djelovati kako bi doveli poštenu vlast u svaki grad, u svaku općinu županije. Koaliranje sa kim? Koaliranje sa onima koji će moći ispoštivati principe i politiku Mosta. Božo Petrov je danas objavio ta načela, oni koji budu mogli zadovoljiti te principe, znači prije samih izbora, već će biti jasno tko to može, a tko to ne može. Hvala vam lijepo. Molim lijepo, hvala vama. Ovako, novac, onaj koji budu ulagali novac gdje će se oploditi, a ne... Thank you.